dva mjeseca lova, a cijela godina rada. Spremni za katastrofu i zagađenje mora. Ronimo zajedno. Oni djeluju već puni 70 godina, a sadašnji 120 članova se u dva lovišta na 4500 hektara zemlje brinu o životinjama i okolišu. Ime su dobili po vrhu Mosora, Ljubljanu, a njihova lovačka udruga svoj dom je izgradila u Dugopolju. Tijekom cijele godine hranu i vodu za životinje osiguravaju na svom lovištu i po zimi i po žegi, dok se u lov kreće 15. listopada i traje do 31. prosinca. Love se zečevi, divlje svinje, fazani i arebice kamenjarke. Lovačka udruga Ljubljan iz Dugopolja djeluje već punih 70 godina, a znakovito da ste vi 19 godina na čelu te udruge. Kako vam to uopće polazi za rukom i zašto vas nosto biraju? Pa eto, meni je to uživanje voditi 120 lovaca koji uredno izvršavaju sve svoje obaveze, radne, bilo u lovu, urednost u lovu, pažnja, koja je u biti najbitnija stavka ovog lova, jer mi imamo dva lovišta, oba dva lovišta su smanjena budući da se općina razvijala, industrijska zona, stambene zone, prostor se smanjuje, nas je lovaca sve više, tako da ta sigurnost je na prvom mjestu. Gospodin Dalibor, što uopće lovci rade? Mi svi samo zamišljamo lovce sa puškom krenu ubijati životinje. Lovci tek sada počinju ubirati, što bi kazali, plodove svoga rada. Čitavu godinu lovci u pozavršetku lovne sezone pročišćavaju puteve kroz Mosor, čiste prave pojlice za sitnu divljač, lokve za krupnu divljač. Tijekom ljeta ovoga posebno smo imali velike probleme sa velikim sušama gdje smo u vrhove Mosora nosili vodu i okolna ova mjesta Koprivno, Kotlenice nalijevali s traktorima, sa kontejnerima da bi tu divljač spasili. U biti, umjesto lova koji je već bio otvoren u taj osmi mjesec na divlje svinje, nije se išlo u lov, išlo se u te akcije pomoći divljače. Evo, znamo, znači da nosite vodu, ali i vi divljači hranite. Pa tako je, mi zasijavamo oranice sa kukuruzom da bi štete što manje bile od divljih svinja ljudima u polju. Ubacujemo već gotovi kukuruz u hranilice koje su po lovištima razmještene, a vodu obavezno, to nam je, kažem, već veliki je problem i za sitnu divljač i fazane kad se izlegu, to nam je najveći problem u biti, jer nemamo neku tekuću vodu i tu koja je stalna, tako da mi moramo tijekom ljeta uz pomoć naših vatrogasaca uvijek nalijevamo tu vodu da te pojlice budu pune i da imamo uspjeha u radu našem. Udruga se brine za dva lovišta. Koje su sve životinje ovdje na vašem području? Od sitne divljači tu obitava zec, fazan, jarebica poljka i jarebica kamenjarka. Od krupne divljači je tu divlja svinja i u posljednje vrijeme pojavila se srna kao migrirajuća divljač, ali već u više navrata je primijećena, tako da već sad postaje veći domaća divljač. A samo bih htio još napomenuti da je ovdje potpuno bila, izumrla je vrsta, bila poljska jarebica, koju smo mi, eto, hvala Bogu, uspjeli naseliti ponovo u naše vinograde i polje. Ona se sada ne lovi, samo je održavamo tako da bude tu, jer baš je bila bez ijednog primjerka u lovištu. Vi vraćate na neki način prirodnu ravnotežu ovdje u ovaj vaš okoliš, pa i puštate i fazane i zečeve. Tako je, mi iza lovne sezone obavezno pustimo 20-30 zečeva u lovište, znači iza lova, ne za lov pred pušku, nego za popravljanje populacije zeca. Fazane također puštamo iza lova u veljači, koji se tu i legu, ali puštamo i fazane da bi što više ostalo tog matičnog fonda, puštamo fazane pred pušku, tako da ćemo i za ovu sezonu 250 fazana ispustiti koji služe samo za lov. Koliko znam, dosta se brinete o prirodi, naime raskrčujete i one zapuštena područja, pogotovo Mosor. Interesira me, je li ljudi kad dođu u prirodu na neki izlet ostavi za sebe smeće? Pa u posljednje vrijeme sve je toga manje, stvarno ljudi su educirani, sve svoje smeće pokupe, već u Mosoru imaju, lovce su većinom to, sad i planinarsko društvo djeluje, ima gore oko 20 kućica koje su obnovljene uz pomoć Hrvatske vojske i helikoptera, tako da se stvarno o tome vodi račun i više teško negdje se može naći da je smeće bačeno u prirodu.
A sama udruga već djeluje punih 70 godina. Kako će to krenulo, kako je počelo i koliko vas sada dijeli u sklopu udruge? Pa 1946. osnovana je lovačka udruga Ljubljan, koja je dobila ime po vrhu Mosora Ljubljan, sa sjedištem u Klisu, koji su okupljali lovci iz Dugopolja, Klisa, Koprivna, Konjskog, Prugova, Kotlenica i Liski. I međutim, ovim promjenama, jeli, dobivanje naše općine i tako, lovci iz Klisa su zaželjeli da se ta udruga razdijeli na dva dijela. Mi smo ostali sljednici, kao najvećim brojem naših lovaca je bilo u tom udruzi i mi smo ostali ostavili ime, samo promijenili sjedište, znači Ljubljan Dugopolje. Lovačka udruga Svećurja iz Klisa, oni su se odvojili, znači, od nas i tako ostali su posebna udruga. Ali vi sad imate svoj dom, uredili ste ga dobro i sad je na neki način postoji društveni dom Dugopoljaca. Tako je, ovaj lovački dom smo napravili prije 11 godina također uz pomoć općine, bez kojih ne bi se moglo napraviti neki veći zahvat i projekat, jer mi financiramo se samo od naše članarine. Znači, lovci svojim novcem i svojim radom to naprave, a naša općina je u to vrijeme imala je sluha, pomogla nam je financijski i radno, jer mi to ne bi nikada, kažem, mogli. I mi smo išli u Kutinu, u izbjegličko naselje gdje se je rasformiralo. Ovaj dom, ove kućice montažne smo rastavili, dovezli šleperima tu i naši lovci su to, evo, napravili i sredili taj okoliš i tako. Ali sada sve ove prostore dajete svima besplatno. Tako je, svi stanovnici Dugopolja, pa i ovi novi stanovnici, znači, koji su doselili, mlade obitelji, za sve njihove potrebe bilo pričesti, krizme, krštenja, znači bilo kakva okupljanja svih udruga, svih stranaka, ovaj dom je na raspolaganju svakome bez jedne kune naknade. Gospodine Dalibor, vidim da je dobra sinergija između vas lovaca i ostalog stanovništva, međutim, da li mladi dolaze u udrugu? Uglavnom viđamo na neki način starije lovce. Pa mi možemo sigurno biti zadovoljni dolaskom mladih ljudi. Evo sada i ove godine 3-4 momka od 18 godina, čim su u biti punoljetni su i mogli su pristupiti polaganju lovačkog ispita, polagali su lovački ispit i priključili se nama starijim lovcima. Kad bi vi sad pisali jednog lovca, kakva je odlika pravog lovca, osim toga što može imati oružje, što još treba imati? Pa treba imati razumijevanje za prirodu, za divljač, jer u biti u samom nazivu naše udruge kaže da je to udruga za uzgoj, zaštitu, pa tek onda lov divljač. Znači, jedni neodgovorni ponašanje u jednoj godini, to se može uz ovoliki broj lovaca na ovoliko malom prostoru uništiti sve, tako da u biti mi moramo voditi računa u budućim generacijama, u budućim našim lovnim danima, kažem u stare dane, da imamo di prošetati i di izići. Koliko znamo, Splitsko-dalmatinska županija ima najveći broj lovačkih udruga. Splitsko-dalmatinska županija broji oko 6000 lovaca, gdje smo i mi članovi, kao i Hrvatskog lovačkog saveza, uz odličnu suradnju sa Županijskim lovačkim savezom i predsjednikom Mladenom Balićem. Tako da u svim segmentima surađujemo odlično, bilo u nabavi divljači da bi prošli jeftinijom cijenom, kvalitetnijom divljači, sudjelujemo u ovim svim raspravama u zakonu o oružju, zakonu o lovu, jer ovaj zakon ovako nas malo kao ljude druge vrste stavlja, jeli, kao mi opasni lovci i tako, mislim što nije u redu, ali evo trudimo se da se to promijeni i moguće naznake su da bi se to trebalo promijeniti. U zadnje vrijeme je bila dobra priča da lovni turizam je na neki način budućnost široke one palete za hrvatski turizam koji samo bilježi bum. Je li lovci, pogotovo stranci, žele doći ovdje potrošiti svoje novce da uživaju u našoj prirodi? Pa naša priroda, mislim, stvarno to je divno i ti strani lovci dođu tu i uživaju. Mi smo gostoljubivi ljudi, oni to primijete, oni tu dolaze. Nažalost, kažem, mi imamo male prostore, puno lovaca da bi se bavili lovnim turizmom, ali ove udruge koje imaju veće prostore i koji se tim bave, stvarno imaju uspjeha i zarade se neke novce. Lani ste slavili 70 godina, pa ste imali dosta gostiju iz ostalih dijelova Hrvatske. Kakva je suradnja? Pa mi imamo prijatelja po čitavoj Hrvatskoj, po Bosni, lovci iz Rame, lovimo u Lici, družimo se, Podravina, Virje, Đurđevac. Sad smo išli, evo sad mogu kazati, za dan općine, lovačka udruga je počastila naše mjesto, budući da je bilo 20 godina od osnutka općine Dugopolje. 4 divlje svinje smo dovezli iz
iz Voćina, iz Slavonije, gdje su naši prijatelji to nam pomogli da ulovimo, da donesemo i pripremili smo oko 500 porcija i besplatno je to podijeljeno tu na proslavi dana općine. Znači, lovci su i vrhunski kuhari. Pa lovci, to je njihova, amo kaza, neki gušt, takmičenje, ko će bolje skuha, ko će kvalitetnije, ali u svemu kogod kuha, to je sve uvijek super skuhano. Evo, kažete da lovac prvo treba čuvati prirodu, međutim, mene interesira koji su to vaši trofeji. Čim se možete pohvaliti, nekim velikim medvjedom, srnom? Pa, naš trofej na ovom području je čak i jedan zec. Znači, mi smo takvi lovci kojima je i zec trofej, ali ništa manje ne bi kazao vrijedni nego i oni lovci koji imaju vrhunske trofeje jelena. Znači, mi uživamo u ovome što imamo, nama je dovoljno i to, a dosta lovaca lovi u Lici, lovi u Slavoniji, tako da se tu poneki trofeji ostrele. Evo, mi smo ove godine u Mosoru baš ostrelili dva trofeja na vepra, znači, ipak i tu ima trofeja, sa dobrim radom, ovu zimu smo hranili, kažem, kukuruz nosili, tako iznosili, tako da ima i nađe se i tu trofeja. Sada vas čeka skupština vaše lovačke udruge. Koji su dalji planovi? Što vam je u cilju? Pa sad na ovoj skupštini lovcima ćemo iznijeti plan našeg lova, prostore koje smo zaštitili od lova, znači imamo i prostore u koje se uopće ne može ulaziti loviti, tako da ćemo ju upoznati s tim. Bio je izvršni odbor koji je donio te odluke. Do kada se lovi, kako se lovi, znači lovi se od 7:30 ujutro do 2 sata, samo nema od sunca do sunca, što bi kazali, tako da i tu malo zaštitimo tu divljač jer dovoljno je, znači imamo par sati lova, jednu sat marenda, tako zabava, druženje, tako da sve u svemu jedna odlična razuma. Jesu li lovci disciplinirani? Je li love i kad nije vrijeme za lov tijekom lovostaja? Pa, hvala Bogu, mi stvarno nemamo tih problema, ama baš nikakvi. Lovci se pridržavaju lovnog reda, pa neću kazati zbog velikih kazni koje slijedaju te koji ne pridržavaju se toga, nego već to vremenom prelazi da je to već, način ponašanja. Jer jedan između 100, ako nije u redu, i on će kazati ili mi tu nije mjesto ili se mora mijenjati. Gospodin Dalibor, kakva je bila priča vezano sa divljači na cesti? Tu je bilo dosta problema. Koliko ste vi uopće lovci mogli pomoći i policiji i ljudima koji su susreli sa takvom divljaču pa izazvali prometnu nesreću? Taj problem je stvarno kod nas tu ne baš toliko veliki, ali u Istri, u Slavoniji i u Lici to su ogromni problemi, ogromne štete koje lovci, pojedine lovačke udruge dođu na rub stečaja, jer ako naletu vozila na divljač sud presudi da je lovačka udruga dužna to nadoknaditi štetu, te lovačke udruge nemaju 100.000 kuna ili 200 koliko koštaju skupa vozila da bi to mogle platiti. I sad se tu isto nešto mijenja, tu pokušava se uvesti taj zakon, predlaže se da to bude kao u Europi gdje ceste nisu dio lovišta i znači da lovci ne mogu ni odgovarati, mi ne smijemo loviti na cestama, znači da ne trebamo ni odgovarati za tu divljač koja je na cesti. E sad će tu izići, tu su, znači, okreću se veliki novci, velike su štete i sad kako to izregulirati. Hrvatski lovački savez predlaže da u policu osiguranja ide obavezno i ta stavka za štete od divljači. Isto tako ljudi imaju u Slavoniji velike štete u poljoprivredi. Tako da je to jedan od velikih problema koji velika sredstva lovačkim udrugama izvuče iz blagajne da bi nadoknadili ljudima štetu. Moramo se još pitati, veliku štetu rade i vukovi. Međutim, kažu da ipak oni nisu tako problematični i koliko što više praktički nema divljači, nema stada ovaca, nema koza, pa se spuštaju sve bliže kućama. Pa evo, prije 10 dana, 50 metara od kuća, znači lanac je bio, pas je na lancu vezan ispred štale i vuk je bija i nije mogao, normalno zatvorene su bile koze i on je tog psa pridavio, tako da to već dolaze, znači 50 metara od kuća. I to je veliki problem u lovištu isto za te divlje svinje, jer vuk kad dođe i nađe divlju svinju, on je ne ostavlja 50 km na miru, tako da su ogromne štete. Tu koncesionar Dalmacija lov je ubacio muflone koje je totalno uništio vuk, znači
država ga štiti, mi tu ništa ne možemo, nemoćni smo, eventualno se dobije neke ostrelne kvote, 3, 4, 5 vukova za čitavu županiju, što po meni nije dovoljno, jer gdje god se okrenete u bilo kojem isto vuk, negdje ima svoju gozbu. I za kraj, evo, kažite vi nama, kako postati lovac? Što nam sve treba da bi mi sutra bili, evo, možda čak i članovi vaše udruge? Da bi postali lovac, morate najprije položiti lovački ispit. Hrvatski lovački savez ima organiziranu školu, znači treba pohađati nastavu, ima se pismeni ispit, usmeni ispit. Nakon položenog lovačkog ispita učlanjujete se u neku od lovačkih udruga i onda da bi posjedovali oružje morate proći proceduru za nabavu oružja. Predaje se zamolba policiji, policija vrši procjenu da li ste vi sposobni imati oružje, znači je to traje 1, 2, 3 mjeseca, ti policijski izvidi, kontrole i na kraju liječnički pregled će liječnik odobriti da vi možete posjedovati oružje. U Hrvatskoj postoji i ženski lovački klub Dama Dama. Imate li vi ovdje Dugopoljci dama? Pa nemamo baš aktivni, imamo par lovica, ali koje nisu aktivne, to je čisto onako da bi muževe mogli imati pod kontrolom ako nekada zažele izići u kontrolu u lovist. Nema, stvarno nema aktivnih, ali znam za dama i par još udruga po Hrvatskoj, druže se i tako i te žene isto su jako uspješni lovci. Znači, pozivamo ne samo što imate mlade, pozivamo sad i žene da vas ovdje pridruže u vašoj udruzi koja već traje punih 70 godina. Može vrlo rado, vrata su otvorena svima, a ženama posebno, jer nas je puno i ne bi loše bilo i neka žena. Lovci će 3. studenog proslaviti dan svog zaštitnika Svetog Huberta. A koja je to ljubav spram životinje i prirode, otkrio nam je i najstariji član udruge, 74-godišnji Miljenko, koji već punu 51 godinu lovac je, pola stoljeća. Pa čujete sve, što ću da vam kažem, ali izlazak u prirodu, šetnja, čuvanje divljači, uzgajanje, ali nije mi toliko za lov. Koliko uopće ste godina član lovačke udruge? Od 66. godine sam član lovačke udruge ovdje. I naravno, kažete i sami da vam nije problem otići ni u lov, ali državanje briga za životinje. Je li mladi to prenose od vas? Je li to žele učiti kao i vi? A čujete, ja... Mladi su uvijek... eksplozivniji, kako da vam kažem, jer oni sve što izleti, oni bi pucali, ali ja nisam taj nikoji voli. Ja više volim vidjeti divljač u prirodi da šeta, nego da je ubijen. Jer. A hoćete nam kazati koji je vaš najbolji trofej, najteži? Pa trofej, pazi, ne se ima neke trofeje, ubija se jednom prilikom, prije rata, 3 tira, 3 prase. I dokažete u lov. Kažete puno godina na plećama, ali to ne vidi se na vama. Pa ne vidi se zato što sam bavio sam se čitavi život sa sportom. Dok sam bio mlađi, ronio sam. Imam 400 sati pod morem. A i ovi lov i tako, to me drži. Priroda je onaj poziv gdje bi trebali pozvati sve da dođu i da uživaju. Pa normalno, svi. Šetimo prirodu, izlazak. Sve više zagađeno, manje više od hrane, pade od prirode, ali izlazak u lov, to je se nešto samo prošetat, marendat i vrati se doma. Osim starijih, dosta i mladih je uključeno u rad lovačke udruge, pa jedan 28-godišnji vatrogasac. Ja sam lovac, sa 18 godina sam postao, a moram reći službeno, ali kao dijete sam išao sa ocem tu po lovištima i sve hranjenje divljači i briga o prirodi i svemu, to je šta privlači, a ovo ostalo šta Bog da kako dođe. Ma sve je to još sitno za sada, ali daj Bože, tek sam krenio kako treba, pa vidit ćemo. Kad vas neko od kolega pitao zašto baš lovac, šta bi kazali? A za prvo volim tu prirodu, šetnje te i lovačke priče što je najvažnije, a ovo ostalo što sam već rekao, šta u lovištu ima, nešto se nađe što nema, hvala Bogu, i to je to. Ali najviše je priroda, to je to. I briga o tim životinjama i to je to.
Družina je to lovačka kojoj na kraju je najmanje bitan trofej i veliki ulov. Više im znači druženje, pomoć životinjama u lovištu, od hrane i vode, kao i uređivanje planinskih zapuštenih puteva. I kažu nama lovci za kraj kako su oni uvijek spremni svima uskočiti kada što zatreba. Za 10 minuta bit će dostupni za akciju bilo koje vrste. U akvatoriju Kaštelanskog zaljeva održana je nacionalna pokazna vježba suzbijanja onečišćenja mora Jadran 17, a riječ je o godišnjoj vježbi Središnje koordinacije za zaštitu prava i interesa Republike Hrvatske na moru. Vježbom ove godine predsjedava Ministarstvo mora, prometa i infrastrukture kao središnje ministarstvo nadležno za zaštitu mora od onečišćenja s pomorskih objekata i suzbijanje onečišćenja mora. Istina, ova vježba je završni trenutak čitavog tjedna posvećenog zaštiti mora od onečišćenja. Znači, imali smo prva dva dana konferenciju na kojoj smo pokušali ustanoviti gdje smo sada operativno i po planovima. Jučer je bila takozvana table top vježba gdje smo simulirali jedan scenarijo koji je malo kompliciraniji nego što se danas ovo odigrava, i danas je završetak čitavog tog tjedna sa vježbom u kojem sudjeluju naši brodovi, znači brodovi svih snaga koje sudjeluju u zaštiti mora od onečišćenja, i brod EMSE, znači Marisa M, brod koji je stacioniran u Trstu i specijaliziran za poslove čišćenja mora. Naime, morski prostor od strateške važnosti za opstojnost i razvoj Republike, kao najvrijedniji i najosjetljiviji prirodni sustav, te ga sposobnom pozornošću treba zaštititi od svih mogućih ugroza, pa tako i onečišćenja iz svih izvora. Ovom vježbom je simulirano postupanje u izlijevanju nafte nakon eksplozije tankera, što ne bi mogli sanirati sami bez inozemne pomoći. No one country can be ready. That's where you need international... Nijedna zemlja ne može biti spremna za velike katastrofe, ali zato trebamo surađivati. Nadam se da tako razmišlja u svim zemljama Mediterana i šire Europe. Trebamo pomagati jedni drugima. Možda vam ne mogu poslati sve finske brodove u pomoć, ali mogu poslati stručnjake i možemo zajedno raditi na pripremi za ovakve situacije. Pa mi imamo subregionalni plan, znači u kojem svima je jasno. Ja se nadam da je svima jasno da je Jadran zajedničko more, Jadran je plitko more, u principu zaljev, i ne znači ništa ako Hrvatska samo nešto pokušava. Znači, mi imamo subregionalni plan gdje su uključene sve okolne zemlje. Italija ga doduše nije ratificirala, ali se nadamo da će i to biti. I naravno, u slučajima većih izljeva da očekujemo i međunarodnu pomoć. Među ostalima, to se odnosi i na ovaj brod Marisa M. To je znači jedan od 16 brodova koje je Europska agencija za pomorsku sigurnost ima stacionirane po čitavoj Europi, da bi u trenutku, znači oni su stand-by aranžmanu, da bi u trenutku izljeva došli što prije na lice mjesta. Nijedna zemlja nije spremna za katastrofične izljeve, ističe do ministar Orlić, poentirajući u slučaju onečišćenja važnost stupnja uvježbanosti svih tijela i funkcionalnosti postojećih materijalno-tehničkih resursa, te razinu kompetencija zapovjednog kadra. Htjeli smo, recimo, Sjedinjene Američke Države sa Deep Horizon u Meksičkom zaljevu, znači najmoćnija svjetska sila, nije bila spremna za to. Kad pogledamo naše kapacitete, oni jesu dovoljni, međutim mi još moramo poraditi i u standardizaciji opreme koju imamo i koju nabavljamo, i u standardizaciji u obuci ljudi prije svega. Ne možemo reći da smo loši, ali još možemo napredovati. U hrvatske se luke svake godine iskrca 11,5 milijuna tona opasnih i štetnih tvari. Pa gledajte, istina je, ali morate znati to da kroz jedan prođe 72 milijuna tona. Znači, ovo je dobar i loš podatak. Loš zato jer bi bilo bolje da se više iskrcava u naše luke, da više zaradimo. A s druge strane, nas podatak koji nas upozorava na opasnosti. To su uglavnom ulja od opasnih tereta. Dosadašnji način postupanja dokazao je kako je zajedničko, pravovremeno i usklađeno djelovanje svih tijela najbolji način nadzora i zaštite morskog prostora pod jurisdikcijom RH, a čime se postiže i racionalna uporaba raspoloživih kapaciteta na nacionalnoj razini, te veća povezanost svih ljudskih i materijalnih resursa.
Pa ja mislim da smo mi dosta spremni, ali naravno ne u potpunosti. Ova vježba će također pokazati, a i ova konferencija koja se ova tri dana održavala ovdje u našem Splitu je pokazala još niz aktivnosti koje moramo provesti. Naime, jedna od aktivnosti koju moramo dodatno posvetiti pažnju je onečišćenje u brodova u otvorenom moru, u transportu prema lukama, Rijeci, Kopru i Trstu. Možda mi više pažnje smo posvetili ovdje u priobalnom dijelu i vidjeli ste po analizama kakvoće mora i ovog ljeta nismo ni jednu točku imali onečišćenu, ali činjenica je da moramo dodatnu pažnju, zahvaljujući sreći, do sada nismo imali ni takvih onečišćenja, ali dodatnu pažnju treba posvetiti tim međunarodnom moru, odnosno koridorima, transportnim koridorima kroz Jadransko more, koje je usput rečeno poluzatvoreno more i nekako veće onečišćenje uistinu veći problem stvara u samom čišćenju mora. Evo, to je jedan segment kojeg dodatno moramo posvetiti pažnju. Splitsko-dalmatinska županija posjeduje jedan mali brod koji su dali vatrogascima u Kaštel Gomilici specijaliziranima za čišćenje mora u situacijama nepogode. Ovogodišnja nacionalna pokazna vježba održana je u okviru Međunarodne konferencije Adriatic 2017. Zaštita Jadranskog mora od onečišćenja s brodova i tematskog tjedna zaštite mora. Ronimo za Jadran, pojedinac ga ne može očistiti sam, očistimo ga zajedno, još je jedna od brojnih akcija čišćenja mora i podmorja na hrvatskom Jadranu. Ovog puta za lokaciju izvedbe odabran je grad Split. Organizator ove akcije je Ministarstvo mora, prometa i infrastrukture, a akcijom koordiniraju i Lučka kapetanija Split, te UPA Rostum Split. Na akciji je bio i Siniša Orlić, pomoćnik ministra mora, prometa i infrastrukture. Naime, radi se o čitavom tematskom tjednu zaštite mora od onečišćenja. Imamo konferenciju u Časničkom domu u Lori, gdje pokušavamo utvrditi nekakve nulte, nekakvu poziciju gdje smo sad sa našim i zakonima, planovima i operativno gdje se nalazimo u vezi zaštite mora od onečišćenja. Druga stvar je ova akcija tu gdje s kojom želimo podignuti svijest ljudi kako bi bili svjesni naprosto da more treba štititi. Mi imamo onu našu poznatu uzreku, ono što ne valja baci u more, međutim to nam se polako počinje svetiti. Moramo biti svjesni toga da od nekih 80% smeća koje završava i plastike koje završava u moru dolazi sa kopna, ali 20% dolazi sa brodova. Znači, bitno je podignuti svijest ljudi da pokušamo zaustaviti taj trend. Osim akcije, planirana je i edukacija vezana uz ekologiju, a sve s ciljem podizanja ekološke svijesti građana. Ovo je prvi dio akcije, nastavak slijedi za koji dan. U četvrtak imamo vježbu, pokaznu vježbu, znači stožera, županijskih stožera Splitsko-dalmatinske, Šibenske županije i Zadarske, kojom ćemo iscenirati jedno onečišćenje i čišćenje tog onečišćenja u Kaštelanskom zaljevu. Lučka kapetanija Split lokalni organizator ove akcije. U akciji je sudjelovalo više od 10 brodova Lučke kapetanije. Ovo je jedan od jače onečišćenih zato što je takav položaj tu ima. I upravo smo zato i napravili akciju tu da se počne čistiti, znači jedno komplet, i da pokažemo svima građanima našim da ne valja ništa bacati u more i da ga treba održavati čisto. Znači da populariziramo i volonterizam, jer nama su volonteri vrlo potrebni za bilo koje akcije, bilo koja nevolja da se dogodi. Volonteri su ti koji mogu napraviti veliku korist, tako da se nadamo da će ova akcija, osim što ima svoj korist samo čišćenje, kao popularizacija cjelokupnog ovog sustava, da će napraviti dosta. U moru je bilo i više od 30 ronioca kojima je koordinirala udruga podvodnih aktivnosti Rostum iz Splita. Ivan Živković, predsjednik je te udruge, i kaže, ronioci su spremni za najteže akcije u slučaju težeg onečišćenja mora. Pa u principu, od samog poziva svi smo tu, znači intencija je da se lokalni
klubovi aktiviraju, odnosno povežu. Znači, tu smo mi u roku sat vremena pod punom spremom možemo sudjelovati u nekoj akciji, jer smo svi na području Splita. I pripadnici civilne zaštite Split sudjelovali su u ovoj akciji. Oni su tu ponajprije iz logističkih razloga, ukoliko dođe do neke nenadane situacije, onda oni kreću u akciju. Pa mogli bi, znači, na području Splita dono 15 ljudi, znači, koji su obučeni, koji su ronioci, koji imaju određene certifikate i licence za ronjenje. I znači još bi mogli tu pojačati sa logistikom, znači na obali sigurno do 30-40 ljudi na obali. Dodajemo kako ovo samo dio akcije čišćenja podmorja na Jadranu. Nastavak slijedi u četvrtak kada će se u Kaštelanskom zaljevu izvesti pokazna vježba u slučaju težeg onečišćenja mora u kojoj će sudjelovati tri županije srednjeg Jadrana, Splitsko-dalmatinska, Šibensko-kninska te Zadarska županija.